Gotovo 900 vrijednih crkvenih knjiga, od kojih neke potječu čak iz 17. stoljeća, a oduzete su Katoličkoj crkvi u vrijeme komunizma, vraćeno je danas Požeškoj biskupiji. Riječ je o prvom cjelovitom povratku takve pisane baštine koja se dosad čuvala u državnim arhivima. Novcem Ministarstva kulture restaurirana je, digitalizirana i mikrofilmirana. Ove od zuba vremena požutjele stranice crkvenih knjiga dragocjeno su svjedočanstvo prošlosti slavonskih prostora, svedene pod zajednički nazivnik status animarum, stanje duša, nimalo nisu izgubile na aktualnosti. Ja bih rekao da su sad aktualnije nego ikad, jer sad ljudi se najedanput nekako je postao možda tako moderno da se interesiraju za svoje porijeklo, a to ne mogu nikako saznati nego iz tih knjiga. U njima je skrivena genealogija obitelji koje su živjele na prostoru današnje Požeške biskupije nekoliko stoljeća unatrag. Najstarija od ovih gotovo 900 vraćenih knjiga potječe iz 17. stoljeća. I vjenčanih i umrlih. Baš je Požeška biskupija primjer prvog cjelovitog povrata crkvenih knjiga u nas i to s razlogom. Od Voćina preko Pakraca do Jasenovca i Stare Gradiške zapravo prostor na kojem je puno toga nestalo. Pa i arhivskog materijala i onoga što je značajno za povijesno-kulturno stanje ovoga prostora. A za njegov smještaj prema najvišim standardima arhivističke struke uređena je sva potrebna infrastruktura, što je uvjet za povrat građe. Najveći broj tih knjiga prije povrata su naši restauratori i restaurirali sredstvima državnih arhiva, odnosno Ministarstva kulture i medija. Kao što smo rekli, oni su i mikrofilmirani i digitalizirani. A time i dostupni svim korisnicima. Sretna okolnost je i to što je sva građa oduzeta Katoličkoj crkvi kao i drugim vjerskim zajednicama završila u državnim arhivima gdje se i danas velikim dijelom stručno čuva.